Gradskih vrtića i ove su godine ostale iste od 250 do 500 kuna. Šibensko-kninska županija potpisala je s društvom Naša djeca sporazum o provedbi projekta Prijatelj djece. Slijedi donošenje trogodišnjeg plana koji bi trebao osigurati poštivanje prava i potreba djece na području cijele županije. Što to znači biti prijatelj djece? Ona dobro znaju. Dobar prijatelj djece je onaj tko pomaže djeci i tko voli djecu. Da je cijela županija odgovorna za dječju sigurnost, njihovo ostvarivanje, kreativnosti, želja i njihovih svih prava. No treba ispuniti i druge uvjete. Tu su naravno socijalne usluge za djecu, kvalitetni sadržaj za djecu u slobodno vrijeme, kultura, sport i podrška roditeljima, pogotovo obiteljima sa mlađom dječjom populacijom. Među uvjetima su i kvalitetan odgoj i obrazovanje djece, odnosno poštivanje najvažnijih dječjih prava, na igru, školovanje i samostalnost u odabiru prijatelja. Šibensko-kninska županija osma je kandidat među jedinicama regionalne samouprave za naslov prijatelja djece. Ni više ni manje, 21 godinu sam ovdje vodio ove simpozije socijalne pedijatrije i dobro vas znam i znam vaš potencijal i zapravo taj potencijal koji nije samo u ljepoti. I u tradiciji, već i u vašem ljudskom potencijalu, pogotovo u odnosu prema djeci. A djeca očekuju da u tom odnosu budu ravnopravni sudionici. Odrasli kad zaborave da i nas nešto muči u vezi njihovih odluka. A u županiju buduće dječji će se glasovi morati prihvaćati, jer naslov prijatelja djece ne može se steći ni zadržati bez njihove aktivne uloge u donošenju odluka.